Daniel Poglavlje prvo Daniel na kraljevskom dvoru u Babilonu Treće godine kraljevanja Jojakima, kralja Judeje, dođe na Bukodonozor, kralj Babilona, na Jeruzalem te ga opsjede. Gospodin mu dade u ruke Jojakima, kralja Judejskog i dio predmeta iz doma Božjega. On ih dopremi u zemlju Šinear i pohrani predmete u riznici svojih bogova. Danielovo obrazovanje Kralj naredi Ašfenazu sa rješini svojih dvorjanika da dovede od Izraelaca nekoliko dječaka kraljevskoga ili velikaškog roda. Neka budu bez nedostatka, lijepi, vrsni u svakoj mudrosti, dobro poučeni i bistri, prikladni da stoje na kraljevu dvoru. Ašfenas neka ih nauči pismu i jeziku kaldejaca. Kraljem odredi dnevni obrok od kraljevskih jela i od vina sa svoga stola. Neka se odgajaju tri godine, a poslije toga imali bi stajati pred kraljem. Među njima bijahu judejci Daniel, Hananija, Mišael i Azarja. Dvorjanički starješina nadjene im imena. Daniel će se zvati Baltazar, Hananija Šadrak, Mišael Mešak, Azarja Abednego. Danielova vjernost zakonu. Daniel je u srcu odlučio da se neće okaljati kraljevim jelima i vinom s njegova stola, pa zamoli dvorjaničkog starješinu da ga poštedi te se ne okalja. Bog dade Danielu te nađe dobrohotnost i smilovanje u dvorjaničkog starješine. Starješina reče Danielu. Bojim se svoga gospodara kralja, on vam je odredio jelo i pilo, pa ako vidi da su vam lica mršavija nego drugih dječaka vaše dobi, ja ću zbog vas biti kriv pred kraljem. Tada, reče Daniel Čuvaru, koga bijaše dvorjanički starješina, odredio Danielu, Hanani, Mišelu i Azariji. Molim te, pokušaj sa svojim slugama deset dana. Neka nam se daje povrće za jelo i voda za pilo vidjet ćeš onda kakvi ćemo biti mi, a kakvi dječaci koji jedu od kraljevih jela. Pa učini sa svojim slugama po onome što budeš vidio. On pristade i stavi ih na kušnju deset dana. A nakon deset dana oni bijahu ljepši i ugojeniji nego svi dječaci koji jeđahu od kraljevih jela. Otada čuvar dokinu njihova jela i obrok vina što su imali piti te im davaše povrća. U kraljevskoj službi Ovoj četvorici dečaka dade Bog znanje i razumijevanje svih knjiga i mudrosti. Daniel razumijevaše viđenja i sne. Pošto se navršilo vrijeme određeno od kralja da mu ih dovedu, dvorjanički starješina uvede ih pred Nabukodonozora. Kralj razgovaraše s njima i među svima ne nađe se nijedan kao Daniel, Hananija, Mišael i Azarija. I tako oni ostadoše pred kraljem. I u svemu mudrom i umnom, o čemu ih ispitivaše kralj, nađe da su deset puta vrsni od svih čarobnika i gatalaca, što ih bijaše u svem njegovu kraljestvu. Daniel ostade ondje do prve godine kralja Kira. Daniel Daniel tumači Nabukodonozorov san. Poglavlje drugo. Mudraci ne mogu protumačiti sna. Druge godine Nabukodonozorova kraljevanja usni Nabukodonozor sanje. Njegov se duh zbog toga uznemiri, a san ga ostavi. Kralj naredi da se pozovu čarobnici i gataoci, zaklinjači i zvjezdari da protumače kralju njegove sanje. Dođoše dakle, te stadoše pred kralja. Kralj im reče, usnih jednu sanju i moj se duh uznemiri od želje da razumijem sanju. Kaldejci odgovoriše kralju, aramejski. O kralju živ bio od ovijeka, pripovjedi svoju sanju slugama svojim, a mi ćemo ti otkriti njezino značenje. Kralj odgovori i reče zvijezdarima. Moja je odluka neopoziva. Ako mi ne kažete što sam snio i što san znači, bit ćete rastrgani u komade, a vaše će kuće postati smetišta. No, ako mi otkrijete moju sanju i njezino značenje, dobit ćete od mene darove i poklone i velike časti. Otkrite mi dakle što sam snio i što san znači. Oni opet odgovoriše. Neka kralj rekne svoju sanju slugama svojim, a mi ćemo mu otkriti njezino značenje. A kralj: Dobro, ja znam da želite dobiti na vremenu, jer znate da je moja odluka neopoziva. Ako mi ne kažete što sam snio, znači da me namjeravate obmanjivati varavim riječima i izmišljotinama, dok nekako ne prođe vrijeme. Stoga recite mi moj san pa ću znati da li mi možete kazati i njegovo značenje. Zvjezdari odgovoriše pred kraljem. Nema na svijetu čovjeka koji bi takvo što mogao otkriti kralju. I stoga nijedan kralj, ma kako velik i moćan, tako što ne traži od čarobnika, gataoca ili zvjezdara. Što tražiš kralju, teško je, i nema ga tko bi to mogao otkriti kralju osim bogova, koji ne borave među smrtnicima. Tada se kralj silno razgnjevi i razbjesni, te naredi da se pogube svi mudraci babilonski. Pošto je objavljena naredba da se ubiju mudraci, potražiše i Daniela i njegove drugove da ih pogube. No, Daniel se mudrim i umnim riječima obrati na Arioka, zapovjednika kraljevskih straža, koji bijaše izišao da pogubi mudrace Babilonske. On reče Arioku, zapovjedniku kraljevu. Zašto je kralj izdao tako strogu naredbu? Ariok pripovjedi Danielu, a Daniel otiđe kralju i zamoli da mu dade vremena, te će otkriti kralju što san znači. Danielu objavljen san Daniel uđe u svoju kuću te sve kaza Hananiji, Mišajelu i Azariji svojim drugovima, da mole milosrđe u Boga Nebeskoga radi te tajne, da Daniel i njegovi drugovi ne poginu s drugim mudracima Babilonskim. I objavi se tajna Danielu u noćnom viđenju. A Daniel blagoslovi Boga Nebeskoga. Daniel prihvati riječ i reče. Bilo ime Božje blagoslovljeno, od vijeka do vijeka, njegova je mudrost i sila. On mijenja doba i vremena, ruši i postavlja kraljeve, daje mudrost mudrima, a znanje pronicavima. On otkriva dubine i tajne, zna što je u tminama i svjetlost prebiva u njega. Tebe, o Bože, otaca mojih, slavim i hvalim, što si mi dao mudrost i jakost. Evo, objavio si mi ono što smo te molili, objavio si nam što kralj želi. Daniel saopćuje san kralju. Daniel ode k'Arioku, kome bijaše kralj naredio da smakne mudrace Babilonske. Uđe i reče mu. Ne ubijaj mudraca Babilonskih. Odvedi me kralju, pa ću mu otkriti što sam znači. Ariok žurno odvede Daniela kralju i reče našao sam među izgnanicima judejskim čovjeka koji će kralju kazati što san znači. Kralj reče Danielu koji se zvaše Baltazar. Jesi li kadar kazati mi san koji sam usnio i što znači? Daniel odgovori pred kraljem. Tajnu koju istražuje kralj, ne moga u kralju otkriti mudraci, čarobnici, gataoci i zaklinjači, ali ima na nebu Bog koji objavljuje tajne i on je saopćio kralju na bukodonozoru ono što će biti na svršetku dana evo tvoje sanje i onoga što ti se prividjelo na postelji o kralju na tvojoj ti posteli dođoše misli o tome što će se dogoditi kasnije a otkrivatelj tajna saopćio ti je ono što će biti iako nemam mudrosti više nego ostali smrtnici Tami je tajna objavljena samo zato da njezino značenje općim kralju i da upoznaš misli svoga srca. Ti si o kralju imao viđenje. Gle, kip, golem kip, vrlo blistav, stajaše pred tobom, strašan za oči. Tome kipu glava bijaše od čistog zlata, prsa i ruke od srebra, trbuh i bedra od mjedi, gnjati od železa, a stopala dijelom od železa, dijelom od gline. Ti si promatrao, iznena da se odvali kamen, a da ga ne dodirnu ruka, pa udari u kip, ustopala od železa i gline, te ih razbi. Tada se smrvi najednom jednom železo i glina, mijet, srebro i zlato, i sve postade kao pljeva na gumnu ljeti i vjetar sve odnese bez traga. A kamen koji bijaše u kip udario postade veliko brdo te napuni svu zemlju. To bijaše sanja, a njezino ćemo značenje reći pred kraljem. Tumačenje sna Ti kralju, kralju kraljeva, komu Bog nebeski dade kraljestvo, silu, moć i slavu, i u čije je ruke stavio, gdje god se našli sinove ljudske, životinje poljske, ptice nebeske, i postavio te gospodarom nad svim time. Ti si glava od zlata. Poslije tebe ustaće drugo kraljestvo, slabi od tvoga, pa treće od mjedi, koje će gospodariti svom zemljom. A četvrto kraljestvo bit će tvrdo poput željeza, poput željeza koje sve satire i mrvi. Kao železo koje razbija, skršit će i razbiti sva ona kraljestva. Stopala koja si vidio dijelom glina, a dijelom železo, je su podjeljeno kraljestvo. Ima će nešto od čvrstoće železa prema onome što si vidio železo izmješano s glinom. Prsti stopala dijelom železo, a dijelom glina, kraljestvo će biti dijelom čvrsto, a dijelom krhko. A što si vidio železo izmješano s glinom, oni će se miješati s ljudskim sjemenom ali se neće držati zajedno kao što se ni železo ne da pomiješati s glinom u vrijeme ovih kraljeva bok nebeski podići će kraljevstvo koje neće nikada propasti i neće prijeći na neki drugi narod ono će razbiti i uništiti sva ona kraljestva, a samo će stajati do vijeka kao što si vidio da se kamen zbrijega odvalio, a da ga ne dodirnu ruka, te smrvio železo, mijet, glinu, srebro i zlato. Veliki je Bog saopćio kralju što se ima dogoditi. Sanja je istinita, a tumačenje joj pouzdano. Nabukodonozor slavi Boga Na to kralj Nabukodonozor pade ničice i pokloni se pred Danijelom. Naredi da mu prinesu dar i kat. I reče kralj Danielu. Zaista, vaš je Bog, Bog nad bogovima i gospodar nad kraljevima. Otkrivatelj tajna, kad si mogao otkriti ovu tajnu. Kralj uzvisi Danijela i dariva ga mnogim blistavim darovima. Postavi ga upraviteljem sve pokrajine Babilonske i starješinom svih mudraca Babilonskih. Daniel zamoli kralja da odredi za upravitelje pokrajine Babilonske Šadraka, Mešaka i Abednega, a Daniel ostade na kraljevu dvoru. Daniel Izbavljenje trojice Danielovih drugova iz užarene peći Poglavlje treće Postavljanje zlatnog kipa Kralj Nabukodonozor odredi da se načini zlatni kip visok 60 lakata i širok šest i da ga postave u ravnici Duri u pokrajini Babilonskoj. Kralj Nabukodonozor pozva satrape, namjesnike, upravitelje, savjetnike, rizničare, suce i zakonoznance i sve namjesnike pokrajina da dođu na posvetu kipa što ga podiže kralj Nabukodonozor. Tada se sakupiše satrapi, namjesnici, upravitelji, savjetnici, rizničari, suci i zakonoznanci i svi namjesnici pokrajinske vlasti na posvetu kipa što ga podiže kralj Nabukodonozor. I stadoše pred kip što podiže Nabukodonozor. Glasnik proglasi O narodi, plemena i jezici, evo što vam se naređuje, u času kad začujete zvuke roga, frule, citre, sambuke, psaltira, gajda i svakovrsnih drugih glazbala, bacite se na tlo i poklonite se zlatnom ekipu što ga podiže kralj na bukodonozor. Tko se ne baci na tlo i ne pokloni, bit će s mjesta bačen u peć užarenu. Zato, čim začuše zvuk roga, frule, citre, sambuke, psaltira, gajda i svakovrsnih drugih glazbala, Baciše se na tlo svi narodi plemena i jezici klanjajući se zlatnom ekipu što ga podiže kralj na Bukodonozor. tri mladića neće da se pokore u to dođuše neki kaldejci i optužiše judejce rekoše kralju na Bukodonozoru. o kralju živ bio dovijeka Pisi kralju naredio svakom čovjeku koji začuje zvuke roga, frule, citre, sambuke, psaltira, gajda i svakovrsnih drugih glazbala da se baci na tlo i da se pokloni zlatnom ekipu. A tko se ne baci na tlo i ne pokloni da bude bačen u peć užarenu. A evo, ovdje su judejci koje si postavio za upravitelje pokrajine Babilonske, Šadrak, Mešak i Abednego ti ljudi nema rezate o kralju, oni ne štuju tvojih bogova i nisu se poklonili zlatnom ekipu što si ga podigao. Nabukodonozor, bijesan i gnjevan, pozva šadraka, mešaka i abednega. Odmah ih dovedoše pred kralja. A Nabukodonozor im reče, je li istina šadrače, mešače i abednego da vi ne štujete mojih bogova i da se ne klanjate zlatnom ekipu što ga podigoh? Jeste li voljni čim začujete zvuk roga, frule, citre, sambuke, psaltira i gajda i svakovrsnih drugih glazbala baciti se na tlo i pokloniti se kipu što ga načinih? Ako li mu se ne poklonite, bit ćete s mjesta bačeni u peć užarenu. I koji je taj bog koji bi vas izbavio iz ruke moje? Šadrak, Mešak i Abednego odgovoriše kralju na Bukodonozoru. Ne treba da ti odgovorimo na to. Bog naš, komu služimo, može nas izbaviti iz užarene peći i od ruke tvoje kralju. On će nas i izbaviti. No, ako toga i ne učini, znaj o kralju. Mi nećemo služiti tvojemu Bogu, niti ćemo se pokloniti kipu što si ga podigao. Danielovi drugovi u užarenoj peći Na te riječi kralj Nabukodonozor uskip je bijesom a lice mu se iznakazi na šadraka, mešaka i abednega. On naredi da se peć ugrije sedam puta jače, no inače i jakim ljudima iz svoje vojske zapovjedi da svežu šadraka, mešaka i abednega i bace u peć punu žarkog ognja. Svezaše ih, dakle, i u plaštevima, obući i kapama, baciše u zažarenu peć. Kako kraljeva zapovjed bijaše žurna, a peć preko mjere užarena, plamen ubi ljude koji su bacali šadraka, mešaka i abednega, a tri čovjeka, šadrak, mešak i abednego, padoše svezani u zažarenu peć. Azarina molitva I hodahu posred plamena hvaleći Boga, slaveći gospoda, stavši Azarja otvori usta i pomoli se usred ognja ovako. Blagoslovljen i hvaljen budi, gospode Bože otaca naših, i neka ime Tvoje bude slavljeno do vijeka. Pravedan si u svemu što učini nama, sva su Tvoja dijela istinita, svi Tvoji putovi pravi, svi Tvoji sudovi istina. Po pravdi si presudio, u svemu što si poslao na nas i na sveti grad otaca naših Jeruzalem zbog naših si grijeha ovako postupio s nama u istini i pravednosti. Zgriješili smo i počinili bezakonje, odmetnuši se od tebe, sagriješili teško. Ne sluša smo naredbe tvoje. Nismo ih čuvali. Nismo vršili što nam bijaše naređeno za naše dobro. Sve što si poslao na nas, sve što si nam učinio, pravedno si učinio kad si nas predao u ruke bezakonika dušmana naših najgorih odmetnika i kralju nepravednom najgorem na zemlji te danas ne smijemo otvoriti usta sramota i ruglo pokrivaju one koji ti služe i tebi se klanjaju O, ne zapusti nas zauvijek zbog imena svoga i ne razvrgni saveza svoga ne uskrati nam svoje milosrđe zbog abrahama miljenika svoga zbog Izaka sluge svojega, zbog Izraela sveca svojega, kojima si obećao množiti potomstvo kao zvijezde nebeske i kao pjesak na obali morskoj. Gospode, postado smo najmanji među narodima, prezreni po svoj zemlji poradi grijeha svojih. Nemamo sada vojvode, proroka, kneza, paljenice, klanice, prinosa, kada, ni mjesta gdje da prinesemo prvence tebi i da nađemo milosrđe no primi nas slomljene duše duha ponizna kao paljenice ovnova i bikova kao tisuće pretilih janjaca takva nek bude žrtva naša pred tobom danas da nas pomiri s tobom jer se neće postidjeti oni koji se ute uzdaju odsada ćemo svim srcem slijediti tebe tebe se bojati i tražiti lice tvoje. Ne postidi nas, već postupaj s nama po blagosti svojoj, po velikoj ljubavi svojoj. Izbavi nas kao nekoć čudesima svojim, proslavi ime svoje gospode. Neka se postide oni koji zločine slugama tvojim. Neka se postide svoga nasilja i neka im sila skršena bude. Nek znaju da si ti jedini bog i gospod slavan po svoj zemlji. Anđeo gospodnji u užarenoj peći. Kraljeve sluge koje ih bijahu bacile u peć, neprestano potihcahu oganj zemnim uljem, smolom, kućinama i vinjagom, tako te plamen lizaše 49 lakata iznad peći buknuši, spali kaldejce koji se nađoše oko peći. No anđeo gospodnji siđe u peć kazari i njegovim drugovima i zagna plamen ognja iz peći, te usred peći puhaše kao rosni lahor, a oga njih ne dodirnu, niti im zadade bol ili kakvu neugodnost. Pjesma triju mladića Tada sva trojica zapjevaše u peći jednim glasom slaveći i blagoslivljajući Boga. Blagoslovljen budi gospodine, Bože otaca naših, hvaljen i uzvisivan do vijeka. Blagoslovljeno slavno i sveto ime Tvoje, hvaljeno i uzvisivano do vijeka. Blagoslovljen budi u domu svete slave svoje, hvaljen i slavljen do vijeka. Blagoslovljen budi na prijestolju kraljestva svoga, hvaljen i uzvisivan do vijeka. Blagoslovljen ti što istražuješ bezane i sjediš nad kerubima, hvaljen i uzvisivan do vijeka. Blagoslovljen budi na svodu nebeskom, hvaljen i slavljen do vijeka. Sva dijela gospodnja, blagoslivljajte gospoda, hvalite i uzvisujte ga do vijeka. Anđeli gospodnji, blagoslivljajte gospoda, hvalite i uzvisujte ga do vijeka. Nebesa, blagoslivljajte gospoda. Hvalite i uzvisujte ga dovijeka. Sve vode nad nebesima, blagoslivljajte gospoda. Hvalite i uzvisujte ga dovijeka. Sve sile gospodnje, blagoslivljajte gospoda. Hvalite i uzvisujte ga dovijeka. Sunce i mjeseče, blagoslivljajte gospoda. Hvalite i uzvisujte ga dovijeka. Zvijezde nebeske, blagoslivljajte gospoda. Hvalite i uzvisujte ga dovijeka. Sve kiše i rose, blagoslivljajte Gospoda. Hvalite i uzvisujte ga do vijeka. Svi vjetrovi, blagoslivljajte Gospoda. Hvalite i uzvisujte ga do vijeka. Ognju i žare, blagoslivljajte Gospoda. Hvalite i uzvisujte ga do vijeka. Studeni i vrućino, blagoslivljajte Gospoda. Hvalite i uzvisujte ga do vijeka. Rose i mrazovi, blagoslivljajte Gospoda hvalite i uzvisujte ga do Lede i studeni, blagoslivljajte gospoda, hvalite i uzvisujte ga do Tuče i snjezi, blagoslivljajte gospoda, hvalite i uzvisujte ga do Noći i dani, blagoslivljajte gospoda, hvalite i uzvisujte ga do Svjetlo i tmino, blagoslivljajte gospoda, hvalite i uzvisujte ga do Munje i oblaci, Blagoslivljajte Gospoda, hvalite i uzvisujte ga dovijeka. Zemlja neka blagoslivlje Gospoda, neka ga hvali i uzvisuje dovijeka. Bregovi i brežuljci, blagoslivljajte Gospoda, hvalite i uzvisujte ga dovijeka. Sve raslinstvo na zemlji, blagoslivljaj Gospoda, hvalite i uzvisujte ga dovijeka. Izvori, blagoslivljajte Gospoda Hvalite i uzvisujte ga do vijeka mora i rijeke blagoslivljajte Gospoda hvalite i uzvisujte ga do vijeka kitovi i sve što se miče u vodama blagoslivljajte Gospoda hvalite i uzvisujte ga do vijeka ptice nebeske blagoslivljajte Gospoda hvalite i uzvisujte ga do vijeka sve divlje i pitome životinje blagoslivljajte Gospoda Hvalite i uzvisujte ga do vijeka. Sinovi ljudski, blagoslivljajte gospoda. Hvalite i uzvisujte ga do vijeka. Izraele, blagoslivljaj gospoda. Hvali i uzvisuj ga do vijeka. Svećenici gospodnji, blagoslivljajte gospoda. Hvalite i uzvisujte ga do vijeka. Sluge gospodnje, blagoslivljajte gospoda. Hvalite i uzvisujte ga do vijeka. Dusi i duše pravednih, blagostivljajte gospoda, hvalite i uzvisujte ga do vijeka. Sveti i ponizni srcem, blagostivljajte gospoda, hvalite i uzvisujte ga do vijeka. Hananio, Azario, Mišaele, blagostivljajte gospoda, hvalite i uzvisujte ga do vijeka. Jer on nas je spasio od podzemlja, on nas je istrgao iz ruke smrti, on nas je izbavio iz peći užarene on nas je izbavio iz plamena. Slavite gospoda, jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Svi štovateli gospodnji, blagostivljajte Boga nad bogovima. Hvalite i zahvaljujte, jer vječna je ljubav njegova. Nabukodonozor priznaje Boga. Tada se kralj Nabukodonozor zaprepasti i brzo ustade. Zapita svoje savjetnike nismo li bacili ova tri čovjeka svezana u oganj? Oni je odgovoriše, jesmo kralju. On reče, ali ja vidim četiri čovjeka, odrješeni, šeću po vatri i ništa im se zlo ne događa. Četvrti je sličan sinu Božjemu. Nabukodonozor priđe vratima užarene peći i viknu. Šadrače, mešače i abednego, sluge Boga Višnjega, iziđite i dođite ovamo. Tada iziđoše iz ognja Šadrak, Mešak i Abednego. Sakupiše se satrapi, starješine, upravitelji i kraljevi, savjetnici, da vide te ljude. Oganj ne bijaše naudio njihovu tijelu, kosa im na glavi neopaljena, plaštevi im neoštećeni, nikakav se zadah ognja ne bijaše uhvatio njih na viknu Blagoslovljen bio Bog Šadrakov, Mešakov i Abednegov, koji je poslao svog anđela i izbavio svoje sluge, one koji se uzdahu u njega, te se ne pokoriše kraljevoj naredbi, već radije predadoše svoje tijelo ognju, negoli da štuju ili se klanjaju drugome osim svome Bogu. Naređujem dakle, o narodi, plemena i jezici, svatko između vas, tko bi pogrdio Boga Šadrakova, Mešakova i Abednegova, neka bude raskomadan, a njegova kuća pretvorena u smetlište, jer nema Boga koji bi mogao izbaviti kao ovaj. Tada kralj uzvisi Šadraka, Mešaka i Abednega na visoke položaje u pokrajini Babilonskoj. Nabukodonozor ponižen i izlječen. Uvod u kraljevo pismo Nabukodonozor, kralj svim plemenima, narodima i jezicima, po svoj zemlji, obilovali mirom. Svidjelo mi se obznaniti vam znakove i čudesa, što ih na meni učini Bog svevišnji. Znakovi njegovi kako su veliki, čudesa njegova kako silna, kraljestvo njegovo, kraljevstvo vječno, vlast njegova, za sva pokoljenja. Daniel Poglavlje četvrto Nabukodonozor pripovjeda svoj san. Ja, Nabukodonozor, življah mirno u svojoj kući i sretno u svojoj palači. Kad vidjeh sanju koja me uplašila, utvare i viđenja što su mi se na mom ležaju vrzla po glavi, uznemiriše me i naredih. Neka mi pozovu sve mudrace babilonske da mi kažu što sanja znači. Dođuše gataoci, čarobnici, zvijezdari i tumači znakova. Ja im rekoh svoju sanju, a oni mi ne zna reći njezino značenje. Tada dođe predame Daniel, koji je nazvan Baltazar prema imenu moga Boga i u komu prebiva duh Boga Svetoga. Ja mu pripovjedi svoj sanju. Baltazare, starješino gatalaca, znam da u tebi prebiva duh Boga Svetoga i da ti nijedna tajna nije preteška. Evo sanje što je imah, daj mi njezino značenje. Evo viđenja što mi se na posteli vrzlo po glavi. Pogledam kad evo jedno stablo usred zemlje vrlo veliko. Stablo poraslo, postade snažno, visina mu doseže nebo, vidjelo se s krajeva zemlje krošnja mu bijaše lijepa, plodovi obilni. Na njemu je bilo hrane za sve, u njegovoj sjeni počivaše zvijerje polsko, na njegovim se granama gnjezdile ptice nebeske i svako se tijelo hranilo od njega. Ja promatrah viđenja što su mi se na mojoj posteli vrzla po glavi, kad evo stražar, svetac, silazi s neba, silnim glasom viče, posjecite stablo, okrešite mu grane, počupajte mu lišće, pobacajte plodove, neka se životinje razbjegnu ispod njega i ptice zgrana grana njegovih. U zemlji ostavite panj i korjenje u gvozdenim i mjedenim okovima u travi poljskoj. Neka ga pere rosa nebeska i travu zemaljsku neka dijeli sa zvijerjem poljskim. Neka mu se promijeni srce čovječje, srce životinsko nek mu se dade sedam vremena neka prođe nad njim. Tako su presudili stražari, tako su odlučili sveci da sve živo upozna kako svevišni ima vlast nad kraljevstvom ljudskim. On ga daje kome hoće i postavlja nad njim najnižega od ljudi. Ovo je sanja što je vidjeh ja, kralj Nabukodonozor. A ti, Baltazare, reci mi njezino značenje, jer mi ni jedan od mudraca moga kraljestva to ne može reći. Ti možeš, jer u tebi je duh Boga svetoga. Daniel tumači san Tada se Daniel, nazvan Baltazar, nača smete i prestraši u svojim mislima. Kralj reče, Baltazare, ne daj se zbuniti ovom sanjom i njezinim značenjem. Baltazar odgovori, Gospodaru moj, ova sanja neka bude tvojim dušmanima i njezino značenje tvojim mrziteljima. Stablo koje si vidio, veliko i snažno, koje seže sve do neba i vidi se po svoj zemlji, krošnje lijepe i plodova obilnih na kojem bijaše hrane za sve i pod kojim počiva zvijer je poljsko, a na njegovim se granama gnijezde ptice nebeske, to si ti o kralju, koji si velik i moćan veličina ti se povećala i dosegla do neba, a tvoja vlast do krajeva zemlje. A što je vidio kralj, kako stražar, svetac, silazi s neba te govori, posjecite stablo, raskomadajte ga, no njegov panj i korjenje ostavite u zemlji, u gvozdenim i mjedenim okovima, u travi poljskoj, neka ga pere rosa nebeska i dio, neka mu bude sa zvijerjem poljskim dok ne prođe sedam vremena nad njim, ovo je značenje o kralju, odluka svevišnjega što će se ispuniti na mom gospodaru kralju. I zagnačete iz društva ljudi i sa životinjama ćeš poljskim boraviti. Hranit ćeš se travom kao goveda, tebe će prati rosa nebeska. Sedam će vremena proći na tobom, dok ne upoznaš da svevišni ima vlast nad kraljestvom ljudskim i da ga daje kome on hoće. A što se reklo ostavite panj i korjenje stabla, tvoje će se kraljestvo obnoviti čim spoznaš da nebesa imaju svu vlast. Zato, kralju, neka ti bude mio moj savjet i skupi svoje grijehe pravednim djelima i svoja bezakonja milosrđem prema siromasima da bi ti potrejala sreća. San se ispunja. Sve se to dogodilo kralju na Bukodonozoru. 12 mjeseci kasnije, šetajući Babilonskim kraljevskim dvorom, kralj govoraše Nije li to taj veliki Babilon što ga ja sagradih da mi bude kraljevskom prijestolnicom snagom svoje moći na slavu svoga veličanstva? Još bijahu te riječi u ustima njegovim, kad s neba dođe glas. Tebi se objavljuje kralju na bukodonozore. Kraljevstvo ti se oduzelo. Bićeš izagnan iz društva ljudi, sa životinjama ćeš poljskim boraviti. Hranit ćeš se travom kao goveda i sedam će vremena proći na tobom, dok ne spoznaš da svevišni ima vlast nad kraljevstvom ljudskim i da ga on daje kome hoće. Iz smjesta se riječ izvrši na Nabukodonozoru, bi izagnan iz društva ljudi, jeđaše travu kao goveda, pralaga rosa nebeska, vlasi mu narastoše poput orlova perja, a njegovi nokti kao ptičje panđe. Nabukodonozor izliječen Pošto se navršiše određeni dani, ja, Nabukodonozor, podigoh oči prema nebu razum mi se vrati, tada blagoslovi svevišnjega, hvaleći i uzvisujući onoga koji živi do vijeka. Njegovo je kraljestvo, kraljestvo vječno, njegova je vlast za sva pokoljenja. Stanovnici zemlje, upravo kao da ih i nema. Po svojoj volji postupa on s vojskom nebeskom i sa žiteljima zemaljskim. Nitko ne može zaustaviti njegovu ruku ili mu kazati što to radiš. U isti čas razum mi se vrati i na slavu moje kraljevske časti vrati mi se veličanstvo i sjaj. Moji me savjetnici i velikaši potražiše, bih bi uspostavljen u kraljevsku čast i moja veličina još poraste. Sada ja, Nabukodonozor, hvalim i uzvisujem i slavim kralja nebeskoga, čija su sva dijela istinita svi putovi pravda i koji može poniziti one koji hode u oholosti. Daniel, Baltazarova gozba, poglavlje peto Oskvrnuće svetog suđa Kralj Baltazar priredi veliku gozbu tisuće svojih velikaša. S njima je pio vino. Opijen vinom, Baltazar naredi da se donese zlatno i srebrno suđe koje njegov otac na bukodonozor bijaše oteo iz jeruzalemskog svetišta pa da se iz njega pije kralj njegovi velikaši njegove žene i suložnice donesoše dakle zlatno i srebrno suđe oteto iz božjega doma u jeruzalemu i stadoše piti iz njega kralj i njegovi velikaši njegove žene i suložnice pili su vino i slavili svoje bogove od zlata i srebra mjedi i železa, drva i kamena. Tajanstvena ruka Iznenada se pojaviše prsti čovječe ruke, koji stadoše pisati nasuprot velikom svječnjaku po okrećenu zidu kraljevskog dvora i kralj vidije dlan ruke koja pisaše. Kralj problijedje, misli ga uznemiriše, zglobovi njegovih kukova popustiše i koljena mu stadoše udarati jedno o drugo. Glasno dozva čarobnike, zvijezdare i gataoce i reče kralj mudracima babilonskim. Tko pročita ovo pismo i otkrije mi njegov smisao, bit će obučen u grimis, oko vrata nosit će zlatan lanac i bit će treći u Kraljevstvu. Pristupe svi mudraci kraljevi, ali ne mogoše pročitati pismo, niti mu otkriti značenje. Kralj se Baltazar zbog toga sivno uplaši, probljed je, a njegovi velikaši ostadoše zbunjeni. Kraljičin savjet Kraljica, čuvši riječi kralja i velikaša, uđe u gozbenu dvoranu i reče Kralju, živ bi od ovijeka. neka se tvoje misli ne uznemiruju i tvoje lice neka ne blijedi. Ima u tvome kraljestvu čovjek u kome prebiva duh Boga svetoga još za vremena tvoga oca, nađe se u njemu svjetlo, razum i mudrost, slična mudrosti bogova. I zato ga kralj Nabukodonozor, otac tvoj, imenova starješinom čarobnika, gatalaca, zvijezdara i mudraca. Budući da se u tom Danielu, koga kralj bijaše nazvao Baltazarom, našao duh izvanredan, znanje, bistrina, vještina da tumači sanje, da rješava zagonetke, i da razriješuje teškoće, pozovi stoga Danijela i on će ti kazati značenje. Daniel pred kraljem Dovedoše Daniela pred kralja, a kralj ga upita. Jesi li ti, Daniel, jedan od izgnanika judejski, koje dovede iz judeje kralj moj otac? Čujem da duh Boži prebiva na tebi i da je u tebi svjetlo, razum i mudrost izvanredna. Dovedoše mi mu drace i čarobnike da pročitaju ovo pismo i da mi reknu njegovo značenje ali oni nisu kadri otkriti mi njegov smisao a čujem da si ti kadar dati tumačenje i da razrješuješ teškoće ako si dakle kadar pročitati ovo pismo i reći mi njegovo značenje bit ćeš odjeven u grimis i nosit ćeš zlatan lanac oko vrata i bit ćeš treći u kraljevstvu Danielov govor Daniel prihvate riječ i odgovori kralju. Tvoji darovi neka ti ostanu i svoje poklone daj drugima. A ja ću pročitati ovo pismo kralju i kazat ću mu njegovo značenje. O kralju, Bog je svevišni dao kraljestvo, veličinu, veličanstvo i slavu na bokodonozoru ocu tvome zbog veličine koju mu bijaše dao, drhtahu od straha pred njim narodi, plemena i jezici. On bijaše po svojoj volji, ostavljaše na životu koga je htio, uzdizaše koga je htio, ponizivaše koga je htio. No, kad mu se srce uzdiglo i duh uzobjestio do drskosti, tada bi oboren sa svoga kraljevskog prijestolja i slava mu bijaše oduzeta bi izagnan iz ljudskog društva i srce mu posta slično životinskom. Prebivaše s divljim magarcima, poput goveda jeđaše travu, nebeska je rosa prala njegovo tijelo, dok ne spozna da svevišni bog ima vlast nad kraljevstvom ljudskim i stavlja mu na čelo onoga koga on hoće. No ti, Baltazare, sine njegov, nisi ponizio srce svoje, iako si znao sve ovo, ti si se podigao protiv gospoda nebeskoga, dao si da ti donesu suđe iz njegova doma i pili ste vino iz njega ti, tvoji velikaši, tvoje žene i tvoje suložnice, hvaleći bogove od zlata i srebra, od mjedi i železa, od drva i kamena, koji ne vide, ne čuju, niti razumiju, a nisi dao slavu Bogu koji u svojoj ruci drži dah tvoj i sve tvoje putove i zato on posla ovu ruku koja napisa ovo pismo. Tumačenje pisma A evo što je napisano Mene, mene, tekel parsin A te riječi znače Mene, izmirio je Bog tvoje kraljevstvo i učinio mu kraj. Tekel, bio si vagnut na tezuli i nađen si prelagan. Parsin, razdjeljeno je tvoje kraljestvo i predano medicima i perzijancima. Ispunjenje proročanstva Tada Baltazar naredi da Daniela obuku grimis, da mu oko vrata objese zlatan lanac i da ga proglase trećim u kraljevstvu. Iste te noći kaldejski kralj Baltazar bi ubijen. Daniel, poglavlje šesto A Darije Medijac preuze kraljestvo, star već šestdeset i dvije godine. Daniel u lavskoj jami Zavist satrapa Svidjelo se Dariju da postavi nad svojim kraljestvom stotinu i dvadeset satrapa da budu nad svim kraljestvom. Njima na čelo stavi tri pročelnika, Daniel bijaše jedan od njih, kojima će satrapi polagati račun da se ne bi dosađivalo kralju. Daniel se toliko isticaše svojim izvanrednim duhom iznad pročelnika i satrapa, te kralj mišljaše da ga postavi nad svim kraljestvom. Tada pročelnici i satrapi stadoše tražiti povod štogod oko državne uprave, zbog čega bi mogli optužiti Daniela ali ne mogoše na njemu naći ništa takvo, ništa zbog čega bi ga prekorili, jer bijaše vjeran, na njemu ni nemara, ni ogrešenja. Ti ljudi rekoše tada, nećemo naći nikakva povoda protiv Daniela, osim da nađemo nešto protiv njega u zakonu njegova Boga. Kralj izdaje bezbožnu naredbu. Tada pročenici i satrapi navališe na kralja te mu rekoše, o kralju Darije, živ bi od ovijeka. Svi pročelnici kraljestva, predstojnici i satrapi, savjetnici i namjesnici, složiše se u tome da bi trebalo da kralj izda naredbu i zabranu. Svaki onaj koji bi u roku od 30 dana upravio molbu bilo na kojega boga ili čovjeka osim na tebe, o kralju, bit će bačen u lavsku jamu. O kralju, potvrdi tu zabranu, i potpiši naredbu da bude neopoziva prema nepromjenljivom medijsko-perzijskom zakonu. Na to kralj Darije potpisa pismo i zabranu. Daniel se ne pokorava zabrani. Saznaši Daniel da je spis potpisan, otiđe u svoju kuću. Prozori gornje sobe bijahu otvoreni prema Jeruzalemu. Tu je on tri puta nadan padao na koljena blagoslivljajući, moleći i hvaleći Boga, kako je uvijek činio. Oni ljudi nahrupiše i nađoše Danijela, gdje moli i zaziva svoga Boga. Tada odoše i pred kraljem se pozvaše na kraljevsku zabranu. Zar ti nisi potpisao zabranu prema koje će svaki onaj koji bi u vremenu od 30 dana upravio molbu na nekoga Boga ili čovjeka, osim na tebe, o kralju, biti bačen u lavsku jamu. Kralj odgovori, tako je odlučeno po nepromjenljivom medijsko-perzijskom zakonu. Tada rekoše kralju, Daniel, onaj od izgnanika judejskih, ne mari za tebe o kralju ni za tvoju zabranu koji si potpisao, tri puta na dan obavlja svoju molitvu. Čuvši te riječi, kralj se vrlo ražalosti i odluči spasiti Danijela sve do sunčeva zalaza, nastojaše da ga spasi. Ali oni ljudi navališe na kralja govoreći, znaju kralju da prema medijsko-perzijskom zakonu ni jedna kraljevska zabrana ili odluka ne može biti opozvana. Daniel među lavovima Tada kralj naredi da dovedu Daniela i da ga bace u lavsku jamu. Kralj reče Danielu, Bog tvoj, kome tako postojano služiš, neka te izbavi. Donesoše kamen i staviše ga jami na otvor. Kralj zapečati prstenom svojim i prstenom svojih velikaša, da se ništa ne mijenja za Danijela. Kralj se vrati u svoj dvor i provede noć ne okusivši jela i ne dopustivši da mu dovedu suložnice. Nije mogao usnuti. Kralj ustade u ranu zoru, kad se Danilo i pođe brzo klavskoj jami. Kad se primače blizu, viknu žalosni glasom Danielu. Daniele, slugo Boga živoga, je li te Bog, kome postojano služiš, mogao izbaviti od lavova? Daniel odgovori, o kralju, živ bio od ovijeka. Moj je Bog, poslao svog anđela, zatvorio je ralje lavovima, te mi ne naudiše, jer sam nedužan pred njim pa i pretovom o kralju ja sam bez krivice kralj se vrlo obradova i naredi da danijela izvade iz jame izvadiše danijela iz jame neozlijeđena jer se bijaše uzao u svoga boga kralj zapovjedi da dovedu one ljude koji bi ih optužili danijela i da ih bace u lavsku jamu njih njihove žene i njihovu djecu i prije nego dodirnuše tlo lavovi ih zgrabiše i smrviše im kosti. Kralj priznaje Boga. Nato to kralj Darije napisa svim plemenima, narodima i jezicima što stanuju po svoj zemlji. Obilovali mirom. Evo naredbe koju donosim u svemu mojem kraljestvu, neka se ljudi boje i neka dršću pred Bogom Danielovim. On je Bog živi, on ostaje do vijeka njegovo kraljestvo neće propasti, njegovoj vlasti nema kraja. On izbavlja i spasava, čini znake i čudesa na nebesima i na zemlji. On je spasio Daniela iz šapa lavljih. Daniel bijaše sretan za vladanja Darija i za vladanja Kira Perzijanca. Daniel Danielov san Poglavlje sedmo četiri nemani. Prve godine Baltazara, kralja Babilonskoga, usni Daniel San. Utvare mu se na posteli vrzle glavom. Saže to zapisa što je usnio. Kazivaše ovako. Noću u viđenju pogledah, kad eno, četiri vjetra nebeska, uzbibaše veliko more. Četiri goleme nemani iziđoše iz mora svaka drugčija prva bijaše kao lav, a krila joj orlovska, dok je promatrah, krila joj se iščupaše, diže se ona sa zemlje i uspravi na noge kao čovjek i bijaše joj dano srce čovječje. Kad eno druga neman, gle, sasvim drugčija, kao medvjed, s jedne strane uspravljena, tri joj rebra u raljama među zubima. I bijaše joj rečeno, ustani nažderi se mesa. Gledah dalje i evo, treća neman kao leopard, na leđima joj četiri ptičja krila, imaše četiri glave i dana joj je moć. Zatim u noćnim viđenjima pogledah kad eno, četvrta neman, strahovita, užasna, izvanredno snažna, imaše velike gvozdene zube, ona žderaše, mrvljaše, a što preostade, gazila je nogama. Razlikovala se od prijašnjih nemani i imaše deset rogova. Promatrah joj rogove i gle. Među njima poraste jedan mali rog i pred tim se rogom iščupaše tri prijašnja roga. I gle, na tome rogu oči kao oči čovječje i usta koja govorahu velike hule. Pradavni sudi nemanima gledao sam. Prijestolja bijehu postavljena i pradavni sjede, odijelo mu bijelo poput snijega, vlasi mu na glavi kao čista vuna, njegovo prijestolje kao plamenovi ognjeni i točkovi kao žarki oganj. Rijeka ognjena tekla, izvirala ispred njega, tisuću tisuća služah u njemu, milijarde stajahu pred njim. Sud sjede knjige se otvoriše. Ja gledah tada, zbog buke velikih hula što i govoraše rog, i dok gledah, neman bi ubijena, njezino tijelo raskomadano i predano ognju. Ostalim nemanima vlast bi oduzeta, ali im duljina života bi na jedno vrijeme i rok. Vlast svijeta predana sinu čovječemu. Gledah u noćnim viđenjima i gle, na oblacima nebeskim dolazi kao sin čovječi. On se približi pradavnome i dovedu ga k njemu. Njemu bi predana vlast, čast i kraljevstvo, da mu služe svi narodi, plemena i jezici. Vlast njegova vlast je vječna i nikada neće proći. Kraljevstvo njegovo neće propasti. Anđel tumači viđenje. Meni, Danielu, Smete se zbog toga sav duh, viđenja mi se vrzoše glavom, svega me prestraviše. Pristupih jednome od onih koji stajahu ondje i zamolih ga da mi rekne istinu o svemu tome. On mi odgovori i kaza mi značenje. One četiri goleme nemani jesu četiri kralja koji će se dići na zemlji, ali će od njih kraljestvo preuzeti sveci svevišnjega, i oni će ga posjedovati za vijeke vjekova za željeh tada saznati istinu o četvrtoj nemani onoj koja se razlikovaše od svih drugih bila izvanredno strašna imala gvozdene zube i mjedene panđe i koja je žderala i mrvila i nogama gazila što preostajaše i o deset rogova što bijahu na njezinoj glavi i o drugom rogu koji poraste dok tri prva otpadoše, o rogu koji imaše oči i usta, što govara u velike hule i koji bijaše veći nego drugi rogovi. I gledao sam kako ovaj rog ratuje protiv svetaca te ih nadvladava, dok ne dođe pradavni koji dosudi pravdu svecima svevišnjega i dok ne dođe vrijeme kad sveci zaposjedoše kraljestvo. On reče, četvrta neman bit će četvrto kraljevstvo na zemlji različito od svih kraljestava progutat će svu zemlju zgazit je i smrviti a deset rogova, od ovoga kraljevstva nastat će deset kraljeva a iza njih će se podići jedan drugi različito od onih prvih i oborit će tri kralja on će huliti na svevišnjega zatirati svece svevišnjega pomišljat će da promjeni blagdane i zakon i sveci će biti predani u njegove ruke na jedno vrijeme i dva vremena i polovinu vremena. Tada će sjesti sud, vlast će mu oduzeti, razoriti, sasvim uništiti. A kraljestvo, vlast i veličanstvo pod svim nebesima daće se puku svetaca svevišnjega. Kraljestvo njegovo, kraljestvo je vječno, i sve vlasti služit će mu i pokoravati se njemu. Ovdje se završava izvještaj. Ja, Daniel, bijah vrlo potresen u svojim mislima i lice mi probljedje, a sve ovo sačuvah u srcu svojemu. Daniel Danielovo viđenje Ovan i Jarac Poglavlje osmo Borba ovna i jarca Treće godine kralja Baltazara ukaza se meni Danielu viđenje poslije onoga koje mi se ukazalo prije. Gledah viđenje i dok gledah, nađoh se u Šušanu, čvrstu gradu u pokrajini Elamu, i u viđenju se vidjeh na rijeci Ulaju. Podigoh oči i gle, ovan stajaše kraj rijeke, imaše dva roga, oba roga visoka no jedan viši nego drugi, a onaj viši narastao poslije. Gleda kako ovan bode na zapad, na sjever i jug. Nijedna mu se životinja ne mogaše oprijeti, ništa mu ne mogaše izbjeći. Činio je što je htio, osilio se. Dok sam promatrao, gle, jarac dolazi sa zapada povrh sve zemlje, ne dodirujući tla jarac imaše silan rok među očima. Približi se dvorogom ovnu kojega bijah vidio gdje stoji kraj rijeke i potrča na njega u svoj žestini svoje snage. Vidjeh kako se približi ovnu. Bijesno udari na ovna i slomi mu oba roga, a ovan nije imao snage da mu se opre. Obori ga jarac na zemlju i stade ga nogama gaziti. Nikoga ne bijaše da spasi ovna jarac osili veoma, ali kad osili, veliki se rog slomi, a na njegovu mjestu izrastoše četiri velika roga prema četiri vjetra nebeska. Mali rog Iz jednoga od njih izbi malen rog, ali taj silno poraste prema jugu i istoku, prema divoti. On poraste sve do nebeske vojske, obori na zemlju neke iz vojske, i od zvijezda pa izgazi nogama. Poraste sve do zapovjednika vojske, oduze mu svakdašnu žrtvu i razori mu njegovo sveto mjesto. Vojska se digla na žrtvu svakdašnju zbog opačine, na zemlju oborila istinu i uspje u svemu što činjaše. Trajanje kušnja Tada čuh gdje jedan svetac govori a drugi svetac upita onoga koji govoraše, dokle će trajati ovo viđenje o svakdašnjoj žrtvi i o opačini, što pustoši i gazi svetište i vojsku, odgovori. Još dvije tisuće i večeri i jutara, tada će svetište biti očišćeno. Tumačenje viđenja Kad sam ja, Daniel, gledajući ovo viđenje, tražio da ga razumijem Gle, preda me stade kao neki čovjek. Začuh glas čovječi gdje viče preko ulaja. Gabriele, objasni mu to viđenje. On pođe onamo gdje staja i kad mi se približi, strah me obuze i padoh na lice. On mi reče, sine čovječi, razumi, jer ovo je viđenje za vrijeme posljednje. On još govoraše, a ja se one svijestih padoh na zemlju on me dotače i uspravi na mom mjestu i reče, evo, kazat ću ti što će doći na kraju gnjeva najavljeni svršetak. Ovan što si ga vidio, njegova dva roga, to su kraljevi Medije i Perzije. Rutavi jarac jest kralj Grčke. Veliki rok među njegovim očima jest prvi kralj. Slomljeni rok i četiri roga što izbiše na njegovu mjestu, to su četiri kraljestva što će izići iz njegova naroda, ali neće imati njegovu moć. I pokraj njihova kraljevanja, kad bezakonici navrše mjeru, ustaće kralj, drzak i lukav. Njegova će moć porasti, ali ne svojom snagom. Nesmiljeno će pustošiti, će u svojim potkvatima, zatirat junake i narod svetaca. Zbog njegove lukavosti prijevara će uspjevati u njegovoj ruci. On će se uznijeti u svome srcu, iz čista mira upropasti će mnoge. Suprostavit će se knezu nad knezovima, ali će ne rukom biti skršen. Viđenje o večerima i jutrima, o kojemu je bilo govora, istinito je, no ti ga zapečati jer je za daleke dane. Tada ja, Daniel, obnemogoh i bijah bolestan više dana. Zatim ustadoh da vršim kraljevske poslove. Bijah smeten zbog viđenja, no nitko to nije dokučio. Daniel, sedamdeset sedmica Poglavlje deveto Povod i vrijeme proročanstva Prve godine Darija, sina Artakserksova, iz roda medijaca koji vladaše kraljevstvom kaldejskim, prve dakle godine njegova kraljevanja, ja Daniel istraživah u pismima broj godina koje se prema riječi koju Jahve uputi proroku Jeremiji, imaju ispuniti nad ruševinama Jeruzalema, 70 godina. Ja obratih svoje lice prema Gospodinu Bogu, nastojeći moliti se i zaklinjati u postu kostriti i pepelu. Ja se moljah Jahvi Bogu svome, priznavajući. Ah, gospodine Bože veliki i strahoviti, koji čuvaš savez i naklonost onima koji tebe ljube i čuvaju zapovjedi tvoje. Mi sagriješi smo, mi bezakonje počini smo, zlo učini smo, odmetnu smo se i udali smo od zapovjedi i naredaba tvojih nismo slušali sluge tvoje, proroke, koji govora u tvoje ime našim kraljevima, našim knezovima, našim očevima, svemu puku zemlje. U tebe je, gospodine, pravednost, a u nas stid na obrazu, kao u ovaj dan, u nas judejaca, Jeruzalemaca, svega Izraela, blizu i daleko, u svim zemljama, kuda si ih rastjerao zbog nevjernosti kojom ti se iznevjeriše. Jahve, stid na obraz nama, našim kraljevima, našim pnezovima, našim očevima, jer sagriješi smo protiv tebe. U gospoda je Boga našega smilovanje i oproštenje, jer smo se odmetnuli od njega i nismo slušali glas Jahve, Boga našega, da slijedimo njegove zakone što nam ih dade po svojim slugama prorocima. Saf je Izrael prestupio zakon tvoj, odmetnuo se ne slušajući tvoj glas. Zato se na nas izdila kletva i prokletstvo, kako je zapisano u zakonu Mojsija, sluge Božjega, jer sagriješi smo protiv njega. Izvršio je prijetnje kojima je zaprijetio nama i sucima koji su nam sudili svalio je na nas tešku nesreću, te se ne dogodi pod nebom što se dogodi u Jeruzalemu. Sva ova nesreća, kao što je zapisano u zakonu Mojsijevu, došla je na nas, a mi nismo umilostivili lice Jahve, Boga svojega. Nismo se obratili od svojih bezakonja, pa da prionemo uz istinu tvoju. Jahve je bdio nad nesrećom, on je doveden na nas jer je pravedan Jahve Bog naš u svim djelima koja učini i mi nismo slušali glas njegov. A sada, gospode Bože naš, jer si močnom svojom rukom izveo narod svoj iz zemlje Egipatske i time sebi stekao ime koje traje do danas, mi sagriješi smo, mi zlo učinismo. Gospode, po svoj pravednosti svojoj, Odvrati svoj gnjev i svoju jarost od Jeruzalema, grada svojega, svete gore svoje. Jer zbog naših grijeha i zlodjela naših otaca, Jeruzalem i tvoj narod ruglo su svim koji nas okružuju. Danielova molitva za izbavljenje naroda A sada poslušaj, o Bože naš, molitvu sluge svoga i usrdne molbe njegove. Neka tvoje lice zasja nad svetištem tvojim opustošenim, zbog tebe, gospode, prikloni uho svoje, Bože moj, i slušaj, otvori oči, te pogledaj našu pustoš i grad, koji se tvojim zove imenom, jer mi te ne molimo zbog svoje pravednosti, već zbog velikih smilovanja tvojih. Gospode, čuj, gospode, oprosti, gospode poslušaj i čini, ne okljevaj zbog sebe, Bože moj, jer se tvojim imenom zove grad tvoj i narod tvoj. Anđeo Gabriel tumači proroštvo Ja sam još govorio, moleći se i priznavajući grijehe svoje i grijehe svog naroda Izraela i usrdno zaklinjući Jahvu, svoga Boga, za svetu goru Boga svoga. Dok sam dakle ja još govorio moleći se, onaj čovjek Gabriel, koga vidjeh na početku viđenja, dolet je u brzu letu. Dotače me se u vrijeme večernjeg prinosa i pouči me. Daniele, evo me, dođoh da te poučim. Od početka tvoje molitve izišla je riječ i ja dođoh da ti je navjestim. Ti si miljenik. Pazi dobro na riječ Razumi viđenje Objava o sedamdeset sedmica Sedamdeset je sedmica određeno tvom narodu i tvom svetom gradu da se dokrajči opačina, da se stavi pečat grijehu, da se zadovoli za bezakonje, da se uvede vječna pravednost, da se stavi pečat viđenju i prorocima, da se pomaže sveti nad svetima. Znaj i razumi, od časa kad izađe riječ, neka se vrate i neka opet sagrade Jeruzalem, pa do kneza Pomazanika. Sedam sedmica, a onda šestdeset i dvije sedmice i bit će opet sagrađeni trk i opkop, i to u teško vrijeme. A poslije šestdeset i dvije sedmice bit će Pomazanik pogubljen, ali ne za sebe. Narod jednog kneza koji će doći, razoriće grad i svetište. Svršetak im je u propasti, a do svršetka rat i određena pustošenja. Isklopit će save s mnogima za jednu sedmicu, a u polovici sedmice prestaće žrtva i prinos. Na vrhu hrama bit će grozota pustoši sve do svršetka, dok se određeno pustošenje ne obori na pustošnika. Daniel, veliko viđenje, vrijeme gnjeva, poglavlje deseto, čovjek u lanenim halinama. Treće godine Kira, kralja Perzijskoga, Danielu, prozvanome Baltazar, bi objavljena riječ, riječ istinita, velik rat. On je nastojao razumjeti riječ i razumijevanje bi mu dano u viđenju. U te dane, ja, Daniel, žalovao sam tri sedmice. Nisam jeo tečnih jela. Meso ni vino nije ulazilo u moja usta i nisam se mazao uljem dok ne prođoše te tri sedmice. 24. dana prvog mjeseca bijah na obali velike rijeke Tigrisa. Podigoh oči da vidim i gle. Čovjek odjeven u lanene haline oko pasa mu pojas od zlata ofirskoga, tijelo mu poput krizolita, lice kao munja, oči kao baklje ognjene, ruke i noge poput mjedi uglađene, zvuk riječi njegovih kao žamor mnoštva. Jedini ja, Danijel gledah ovo viđenje. Ljudi koji bijahu sa mnom, ne vidješe ga, ali ispopade silan strah, te pobjegoše da se sakriju ostadoh sam gledajući to veliko viđenje. O nemoćah lice mi probljedje i znakazi se snaga me ostavi. Začuh glas njegovih riječi i kad razabrah glas, one svijesti se i padoh licem na zemlju. I gle, ruka me dotače i pomože mi da se uprem na koljena i na dlanove. On mi reče, Daniele, Miljeniće, pripazi na riječi koje ću ti kazati. Ustani, jer ja sam evo k tebi poslan. To reče, a ja ustadoh držčući. I kaza mi, ne boj se, Danijele, jer od prvoga dana kad si odlučio da se poniziš pred svojim Bogom, da bi razumio, tvoje su riječi uslišane i ja sam došao zbog tvojih riječi. Knez kraljestva Perzijskoga protivio mi se 21 dan, ali Mihael, jedan od prvih knezova, dođe mi u pomoć. Ostavi ga nasuprot knezu Perzijskome, a ja dođoh da ti kažem što će zadesiti tvoj narod na svršetku dana, jer još će jedno viđenje biti za one dane. Anđeo hrabri Daniela. Pošto mi to reče, ja oborih pogled na zemlju bez riječi. I gle, onaj sličan sinu čovječjem dotače se mojih usana. Otvorih usta da govorim te rekoh onome koji stajaše predamnom. Gospodaru moj, zbog ovog viđenja obuzoše me te skobe i o nemoćah. I kako će sluga gospodina svoga govoriti s gospodinom kad posve o nemoćah i dah me ostavi? Tada me se opet dotače onaj što bijaše kao čovjek te me okrijepi. On reče, ne boj se, miljeniče, mir tebi, budi jak, ohrabri se. I dok mi to govoraše, ja se ohrabrih pa rekoh, govori, gospodine, jer si me ohrabrio. Tada će on, znaš li zašto sam došao k tebi? sad ću se vratiti da se borim protiv kneza Perzije, a čim svršim, doći će knez Grčke, ali ću ti prije otkriti što je zapisano u knjizi istine. Nema nikoga tko bi se sa mnom protiv njih borio, osim mihaela kneza vašega, moje potpore i moga okrilja, a sada ću ti otkriti istinu. Daniel, poglavlje 11. Perzijski kraljevi Evo, još će tri kralja ustati za Perziju, četvrti će biti bogatiji od svih ostalih, pa kad se zbog svoga bogatstva osili, sve će podići protiv kraljestva Grčkoga. Aleksandar Veliki Ustaće junački kralj, vladaće silno moću i učiniti što ga bude volja, a čim se ustane, njegovo će se kraljestvo raspasti i bit će razdjeljeno na četiri vjetra nebeska, ali ne među njegove potomke i neće više biti tako moćno kao za njegove vladavine, jer će njegovo kraljestvo biti razoreno i predano drugima, a ne njima. Borbe Ptolemevića i Seleukovića Kralj će juga postati moćan. Jedan će od njegovih zapovjednika biti moćni od njega i zavladat će većom moću nego što je njegova. Nekoliko godina kasnije oni će se udružiti, a kći kralja juga doći će kralju sjevera da sklope ugovor. Ali ona tim neće sačuvati snagu svoje mišice i njezino se potomstvo neće održati. Biće predana ona i njezina pratnja i njezino dijete i njezin pomagač u tim vremenima no jedan će se izdanak njezina korijena podići na njezino mjesto, navali će na vojsku, prodreće u tvrđavu kralja sjevera, postupati s njima po miloj volji i pobijediti ih. Pa i njegove bogove, njihove kipove i njihovo dragocjeno suđe, srebrno i zlatno, odnjeće kao plijen u Egipat. Nekoliko godina bit će jači od kralja sjevera, koji će onda prodrijeti u kraljestvu kralja Juga, odakle će se vratiti u svoju zemlju. Ali će se onda njegovi sinovi naoružati, skupit će silnu vojsku, odlučno će navaliti i poput poplave proći, zatim će se opet zametnuti rat, sve do njegove utvrde. Tada će se kralj Juga razgnjeviti i zavojštiti na kralja sjevera. Podići će silnu vojsku, i nadvladati vojsku njegovu. Mnoštvo će biti uništeno, a on će se zbog toga uzoholiti. Pobiće desetke tisuća, ali se neće održati. Kral će sjevera opet dići vojsku veću nego prije i poslije nekoliko godina navali će s velikom, dobro opremljenom vojskom. U to vrijeme mnogi će se podići protiv kralja juga. Ustaće i nasilnici iz svog naroda da se ispuni viđenje, ali će propasti. Doći će kralj sjevera, podići će nasipe da zauzme jedan utvrđeni grad. Mišice juga neće odoljeti, pa ni izabrane čete neće imati snage da se odupru. Ona će navaliti protiv njega i učinit će s njime kako mu se prohtije. Nitko mu se neće oprijeti, zaustavit će se u divoti, uništenje je u njegovim rukama čvrsto odlučivši da se pošto poto domogne svega njegova kraljestva, sklopit će s njim ugovor, dajući mu jednu kćer za ženu da ga upropasti, ali mu neće uspjeti, neće se to zbiti. Zatim će se okrenuti prema otocima i mnoge će osvojiti, ali će jedan zapovjednik dokrajčiti tu sramotu, sramotu mu sramotom vratiti. Brže će nagnuti prema utvrdama svoje zemlje, ali će posrnuti, pasti, više ga neće biti. Na njegovo će mjesto doći jedan koji će u diku kraljevstva poslati poreznika, ali će u kratko vrijeme poginuti bez gnjeva i boja. Antioh Epifan Na njegovo će se mjesto uzići nitkov kome ne pripada kraljeska čast ali on će iznenada doći i spletkama se domoći kraljevstva pred njim će biti preplavljene i skršene navalne snage i sam knez saveza unatoč sporazumu s njime izdajnički će navaliti i svladati ga s malo ljudi iznenada će upasti u bogate pokrajine i postupat će kako nisu postupali njegovi očevi ni očevi njegovih otaca rasipajući među svoje plijen, pljačku i bogatstvo, smišljat će osnove protiv tvrdih gradova, ali samo za neko vrijeme. Pokrenut će s velikom vojskom svoju snagu i hrabrost protiv kralja Juga. Kralj Juga krenut će u rat s mnogom i moćnom vojskom, ali neće izdržati jer će se protiv njega skovati spletke. I oni koji jeđahu za njegovim stolom skršit će ga njegova će vojska biti uništena i mnogi će posjećeni popadati. Oba će kralja smišljati zlo. Sjedeći za istim stolom, govorit će laži jedan drugome, ali neće uspjeti jer je svršetak odložen do određenog vremena. Vratit će se on u svoju zemlju s velikim blagom, srcem protiv svetog saveza, učinit će svoje i vratiti se u svoju zemlju u određeno vrijeme opet će krenuti protiv juga, ali sada neće biti kao prvi put. Kitimski će brodovi navaliti na njega i on će se uplašiti. Vratit će se, bjesnjeti protiv svetoga saveza i opet će se sporazumjeti s onima koji napustiše sveti savez. Progon židova Čete će njegove doći i oskvrnuti svetište tvrđu, dokinut svakdašnu žrtvu i ondje postaviti grozotu pustoši. Svojim će spletkama navesti na otpad one koji se ogrešuju o savest, ali ljudi koji ljube Boga ostaće postojani i vršiće svoje. Umnici u narodu će mnoštvo, ali će ih jedno vrijeme zatirati mačem i ognjem, izgnanstvom i pljačkanjem. Dok ih budu zatirali, samo će im nekolicina pomagati, a mnogi će im se pridružiti prijevorno. Od umnika neki će pasti, da se prokušaju, probrani, čisti, do vremena svršetka, jer još nije došlo određeno vrijeme. Borba protiv Boga Kralj će raditi što god mu se prohtije, uznoseći i uzdižući sebe iznad svih bogova protiv Boga nad bogovima, govorit će hule i uspjevaće dok se gnjev ne navrši, jer ono što je određeno, to će se ispuniti. Neće mariti za bogove svojih otaca, ni za miljenika žena, niti za kojega drugog boga, samog će sebe izizati iznad sviju. Mjesto njih časti će boga tvrđava, boga koga nisu poznavali njegovi očevi, častiti ga zlatom i srebrom, dragim kamenjem i drugim dragocjenostima. Navalit će na tvrđave gradova pomoću stranog Boga, one koji njega priznaju, obasuće počastima i daće im vlast nad mnoštvom i dijelit će im zemlju za nagradu. Svršetak progonitelja U vrijeme svršetka kralj će se juga zaratiti s njime kral će sjevera navaliti nanj svojim kolima, svojim konjanicima i svojim mnogim brodovima. Provalit će u zemlje i proći njima poput poplave. Prodrijeće u divotu i mnogi će pasti. Njegovim će rukama izmaći Edom i Moab i glavnina sinova Amonovih. Pružit će svoj ruku za zemljama, Egipat mu neće izmaći on će se domaći zlatnog i srebrnog blaga i svih dragosjenosti Egipta. Pratit će ga Libijci i Etiopljani, ali će ga uznemiriti vijesti s istoka i sa sjevera, te će poći vrlo gnjevan da uništi i zatre mnoštvo. Postavit će svoje dvorske šatore između mora i svete gore divote, ali će i njemu doći kraj i nitkomu neće pomoći. Daniel, poglavlje 12 uskrsnuće i plača. U ono će vrijeme ustati Mihael, veliki knez koji štiti sinove tvog naroda. Biće to vrijeme tjeskobe, kakva ne bijaše, otkako je ljudi, pa do toga vremena. U ono vrijeme tvoj će se narod spasiti, svi koji se nađu zapisani u knjizi. Tada će se probuditi mnogi koji snivaju prahu zemljinu. Jedni za vječni život, drugi za sramotu, za vječnu gadost. Umnici će blistati kao sjajni nebeski svod i koji su mnoge učili pravednosti kao zvijezde navijeke u svu vječnost. Zapečačeno proročanstvo A ti, Daniele, drži u tajnosti ove riječi i zapečati ovu knjigu do vremena svršetka. Mnogi će tumarati i bezakonja će rasti. Ja, Daniel, pogledah kad eno, Druga dvojica stajahu jedan s jedne, drugi s druge strane rijeke. Jedan upita čovjeka odjevena u lanene haline, koji stajaše iznad voda rijeke. Kada će doći kraj tim čudesima? Začuh čovjeka odjevena u lanene haline, koji stajaše iznad voda rijeke. On podiže k nebu desnicu i ljevicu, kunući se vječno živim. Nakon jednog vremena dva vremena i pola vremena, kada dođe kraj rasulu snage svetoga naroda, sve će se to svršiti. Ja slušah, ali ne razumijeh, pa upitah. Gospodaru, kako će to svršiti? On reče, idi Daniele, ove su riječi tajne i zapečečene do vremena svršetka. Mnogi će se očistiti, ubijeliti i prokušati, a bezbožnici će i dalje biti bezbožni. Bezbožnici se neće urazumjeti, a umnici će razumjeti. Od časa, kad bude dokinuta svagdašna žrtva i postavljena grozota pustoši, 1220 dana. Blago onomu koji dočeka i dosegne 1335 dana. A ti idi i otpočini. Ustačeš da primiš svoju baštinu na kraju dana. Daniel Daniel izbavlja Suzanu Poglavlje 13. U Babilonu življaše neki čovjek po imenu Jojakim. On se oženi Suzanom, kćerju Hilkinom, veoma lijepom i bogobojaznom. Njezin roditelji bijaku pravednici i odgojiše svoju kćer po zakonu Mojsijevu. Jojakim bijaše vrlo bogat, uz kuću imaše vrt. Judejci se skupljahu kod njega, jer bijaše poštovaniji od svih. One godine izabraše za suce dva starca iz naroda. O takvima reče gospod, bez izađe iz Babilona po starješinama, sucima, koji su se smatrali upravljačima naroda. Ovi posjećivahu kuću Jojakimovu i svi koji imahu kakvu parnicu, obraćahu se njima. Kad bi se narod oko podneva razišao, Suzana bi dolazila šetati u vrt svog muža. Ona je dva starca svaki dan promatrahu, gdje ulazi i šeta, pa je poželješe. Izgubiše od toga razum, odvratiše svoje oči od neba i zaboraviše njegove pravedne sudove. Obojica njome ranjena, skrivah u jedan od drugoga svoju muku, jer su se stidjeli priznati svoju pohotu za njom, ali su živo nastojali da je svaki dan vide. Jednom se rastadoše rekaši: hajdemo kući, doba je ručku, i svaki ode na svoju stranu, ali se vratiše i nađoše na istom mjestu. Ispitujući se za povod, priznaše pohotu za njom i tada ugovoriše priliku kad bi mogli zateći Suzanu samu. I dok su tako vrebali zgodan dan, uđe ona jednom, kao i minulih dana, samo sa dvije djevojke. Htjede se okupati u vrtu, jer bijaše vruće. Ondje ne bijaše nikoga, osim ona dva starca, koji je skriveni vrebahu. Ona reče djevojkama, donesite mi ulja i pomasti, pa zaključajte vrtna vrata da se okupam. One učine kako im zapovjedi. Zaključaše vrtna vrata, te iziđoše na pokrena vrata, da donesu što im je zapovjedila. Ništa nisu znale o starcima, jer bijahu skriveni. Čim djevojke izađoše, oni ustadoše i potrčaše k njoj. Evo, rekoše, vrtna su vrata zaključana, nitko nas ne vidi. Mi te se požele smo, podaj nam se i budi naša. Ako li nećeš, mi ćemo protiv tebe svjedočiti da je neki mladić bio s tobom i da si zbog toga udalila od sebe svoje djevojke. Suzana zastenja. Odasvud sam pritisnuta. Učinim li to, smrt me čeka. Ne učinim li, neću vam ruci umaći. Milije mi je da nedužna padnem u vaše ruke, nego da sagrešim pred gospodom i povika iza glasa okrenuše se vikati i oba starca na nju a jedan potrči i otvori vrtna vrata kad ukućani čuše krikove u vrtu dotrčaše na pokrajna vrata da vide što se dogodilo pošto starci ispripovjediše svoju pripovijest postidješe se sluge veoma jer se osuzani takvo što nikad neću Sutradan se narod sabra kod Jojakima njezina muža. Dođuše onamo starci, puni bezbožne namjere, da Suzanu usmrte. Rekoše skupljenu narodu, pošalite po Suzanu kćer Hilkinu, ženu Jojakimovu. Poslaše po nju. Ona dođe sa svojim roditeljima, djecom i svim rođacima. A Suzana biješe veoma ljupka i ljepolika kako bijaše pod koprenom, oni bezakonici narediše da skine koprenu, da bi se nasitili njezine ljepote. Svi njezini plakahu, a tako i svi koji je gledahu. Oba starca ustadoše usred naroda i staviše je ruke na glavu. Ona plaćući, srca zaufana u gospoda, pogleda prema nebu. Starci rekoše, dok mi šeta smo sami po vrtu, uđe ona s dvije djevojke, zaključa vrtna vrata i otpusti djevojke. Priđe k njoj mladić koji bijaše skriven i leže s njom. Mi je bija smo u kutu vrta. Videći to bezakonje, zakonje, potrča smo k njima. Vidje smo ih zajedno, ali ne mogo smo uhvatiti mladića, jer bijaše jači od nas, pa otvori vrata i pobježe. Ali ovu uhvati smo i zapita smo tko ono bijaše, ne htjede nam kazati, zato svjedočimo. Povjerova im zbor, ta oni bijahu starješine narodne i suci i osudiše je na smrt. Danielov sud Suzana povika iza glasa Bože vječni, ti koji poznaješ tajne, koji znaš sve prije nego li se zbude, ti znadeš da su lažno svjedočili protiv mene. I evo, umrijet mi je, a da ne učinih ništa od onoga što je njihova pakost izmislila protiv mene. Gospod usliši njezin vapaj. Dok su je vodili usmrt, smrt, probudi Bog sveti duh mladog momčića Danijela. On povika i zaglasa. Ja sam čist od krvi njezine. Sav se narod okrenu prema njemu i zapita. Što si to kazao? stade posred njih i reče, tako li ste ludi, sinovi Izraelovi? Bez istraga i bez uvida u istinu osudiste kćer Izraelovu. Vratite se u sudnicu, jer lažno ovi svjedočiše protiv nje. Sav se narod brzo vrati, a starješine mu rekoše, dođi, sjedni među nas i reci nam, jer tebi Bog dade starješinstvo. Tada im reče Daniel, Rastavite daleko jednoga od drugoga i ja ću ih ispitati. Rastaviše ih, pa Daniel dozva jednoga od njih i reče mu. Stari zlikovče, sada dođoše na grijesi koje nekoć učini, donoseći nepravedne presude, osuđujući nedužne i oslobađajući krivce, dok gospod govori, nedužna i pravedna da nisi ubio. Sada dakle, ako si ovu doista vidio, Reci nam, pod kojim si ih drvetom vidio zajedno? On odgovori, pod jednom trišljom. Daniel reče, zaista slagao si na svoju glavu. Evo, anđeo je Boži već dobio od Boga zapovjet da te rasjeće po sredini. I otpusti ovoga, a dade dovesti drugoga, te mu reče, sjeme kananovo, a ne judino, ljepota te zaludila. Strast ti srce okrenula. Ovako ste radili sa kćerima Izraelovim, a one su vam se od straha podavale. Ali se kći judina ne podloži vašem bezakonju. Reci mi dakle, pod kojim si ih drvetom zatekao zajedno? On odgovori, pod jasikom. Daniel mu reče, pravo si iti lagao na svoju glavu anđeo Boži čeka s mačem u ruci da te rasjeće po sredini, te vas obojicu zatre. Tada sav zbor stade iza glasa vikati i blagoslivljati Boga koji spasava one što se unj uzdaju. I okrenuše se protiv one dvojice staraca kojima je Daniel iz njihovih usta dokazao lažno svjedočenje. I učiniše njima kako u svojoj pakosti oni smisliše bližnjemu pogubiše ih prema zakonu Mojsijevu. Tako onoga dana bi spašena jedna nedužna krv. Hilkija i njegova žena dadoše hvalu Bogu za svoju kćer Suzanu, a tako i Jojakim muš njezin i svi njezini rođaci, što se na njoj ne nađe ništa sramotno. I od onoga dana Daniel postade velik u očima naroda. Daniel Daniel i Belovi svećenici Poglavlje 14. Daniel se ne klanja Belu Kralj Astijak bi pridružen svojim ocima, a naslijedi ga Kir Perzijanac. Daniel življaše kod kralja, koji ga poštivaše više nego bilo kojega od svojih prijatelja. A imali su Babilonu kumira imeno Bela i prinosili mu svaki dan po dvanaest artaba najboljeg brašna, četrdeset ovaca i šest metre ta vina. I kralj ga je štovao i svaki dan išao da mu se klanja. A Daniel se klanjaše svome bogu. Stoga mu reče kralj, zašto se ti ne klanjaš belu? On odgovori, jer ne štujem rukotvorenih kumira, nego boga živoga, koji stvori nebo i zemlju i koji gospodari svakim tijelom tada će kralj. Ti dakle misliš da Bel nije živi bog? Zar ne vidiš što sve pojede i popije svaki dan? I reče Daniel smješeći se. Ne varaj se kralju, iznutra je od gline, izvana od mjedi, nikada taj još nije ni jeo ni pio. Kralj bijesan dozva Belove svećenike te im reče. Ako mi ne reknete tko jede ovu hranu, umrjećete. No ako dokažete da to Bel jede, će Daniel što pogrdi Bela. I reče Daniel kralju, neka bude po tvojoj riječi. A svećenika Belovih bijaše sedamdeset, ne brojeći žene i djecu. Kralj tako uđe s Danielom u hram Belov. Svećenici mu Belovi rekoše, mi ćemo izići, a ti o kralju naredi da se postave jela i donese mješano vino zatim zaključaj vrata i zapečeti ih svojim prstenom. Ako jutro dođeš i ne nađeš da je Bel sve pojeo, neka umremo. Mi ili Daniel, naš klevetnik. Nisu se bojali, jer bijahu načinili pod stolom tajni ulaz, kojim bi svaki dan dolazili i trošili jelo. Daniel otkriva varku. Ali kad oni iziđoše i kralj dade postaviti jela, Belu, Daniel naredi svojim slugama da donesu pepela i njime pospu sav hram pred očima kraljevim. Tada iziđoše, zaključaše vrata, zapečatiše ih kraljevim prstenom te otiđoše. Svećenici po običaju dođoše noću sa ženama i djecom, sve izjedoše i popiše. Kralj sutradan urani, a tako i Daniel. I kralj ga zapita. Daniele, jesu li pečati nepovrijeđeni? Nepovrijeđeni su kralju, odgovori Daniel. Čim se otvoriše vrata, kralj pogleda na stol i povika iza glasa. Velik li si bele i nema nikakve prijevare u tebe? Daniel se nasmija, zadrža kralja da uđe pa mu reče. Pogledaj pot i straži čije su ovo stope vidim stope muškaraca, žena i djece, reče kralj, i bijesan, dade uhvatiti svećenike, žene i djecu njihovu. Tada mu pokazaše tajna vrata na koja su ulazili i trošili ono što bijaše na stolu. Kralj ih dade pogubiti, a Bela predade Danielu koji razori njega i njegov hram. Daniel ubija zmiju a biješe i velik zmaj koga štovak u Babilonci. Kralj reče Danielu Hoćeš reći da je mjeden? Gle, živi, jede, pije. Nećeš valjda kazati da ovo nije živi bog. Pokloni mu se. Daniel odgovori Ja se klanjam gospodu bogu svome. On je bog živi. A ti kralju daj mi vlast i ja ću ubiti ovu zmiju bez mača i bez stoljage. I reče kralj, dajem ti. Tada Daniel uze smole, masti i dlaka, sve to ispeče, načini od toga kuglice, te ih baci zmaju u ždrijelo. Zmaj proguta i rasprsnu se, a Daniel reče, gledajte čemu se klanjate. Daniel u lavskoj jami kad to čuše Babilonci, silno se razbjesnješe i pobuniše se protiv kralja. Rekoše, kralj postade židov, bela sruši, zmaja ubi, svečenike pokla. Navališe dakle kralju i rekoše, predaj nam Daniela, inače ćemo ubiti tebe i tvoj dom. I vidi je kralj da žestoko navaljuju, prisiljen, predaj im Daniela. Oni ga baciše u lavlju jamu i ostade ondje šest dana. U jami bijaše sedam lavova, kojima davahu svaki dan po dva trupla i dvije ovce. Tada im ne dadoše ništa, da bi proždarli Danijela. A prorak Habakuk bijaše u Judeji. Upravo bijaše skuhao kašu i nadrobio kruha u posudu, te pošao da odnese žeteocima u polje. I anđeo gospodnje reče Habakuku, Odnesi ručak koji imaš u Babilon Danielu u lavnoj jami. Habakuk odgovori, gospodine, Babilon ne vidjeh i za jamu ne znam. Anđeo ga gospodin uhvati za vrh glave i noseći za kiku spusti ga u Babilon povrh jame hitrinom svoga duha. I povika Habakuk, Danijele, Danijele, uzmi ručak što ti ga šalje Bog. A Daniel reče, spomenuo si se mene, Bože, i nisi zapustio one koji tebe ljube. I ustade Daniel i blagova, a anđeo gospodnji odmah vrati Habakuka u njegovu zemlju. Sedmoga dana dođe kralj da oplače Daniela. Priđe jami, pogleda, kad ono Daniel sjedi. Tada kralj povika iza glasa. Velik si, gospode Bože Danielov, i nema drugoga boga osim tebe. I zapovjedi da Daniela izvade iz jame i da onamo bace one koji su htjeli njega upropasiti. Lavovi ih učas prožderaše pred njegovim očima.